Udruženje žena iz Gračanice pridružilo se humanitarnoj akciji za izbjeglice iz Sirije, koju organizira Muslimanski omladinski klub u saradnji sa humanitarnom organizacijom Hajrat. Evo danas došli da skupa, dakle, predamo ono što smo mogli, nešto od odjeće i hrane, ali najvažnije ono što želimo da pomognemo jeste jedna lijepa donacija koju smo uspjeli prikupiti i koju želimo da danas evo predamo. Organizacija koja to najbolje može da uradi jeste ova organizacija omladine koju se vi okupili, gdje ste evo i u pričama koje sam čula kako pomažete i kako ste uspjeli bar malo onaj djelić izaći susret tim koji su sada žele takvu pomoć i žele taj osjećaj da neko misli o njima. Evo i mi iz Bosne i Hercegovine, iz jednog malog grada, Gračanice, iz jedne sredine u kojoj smo, evo šaljem poruke, dakle, mnogi su prilikom dolaska u našu organizaciju, u priču, suzama su na neki način želili da kažu da bi želili da mogu da približe se i da prime neke poruke, čak da budu sa njima i da im pomognu na neki način. Potaknute onim što su same preživljavale u izbjeglištvu, žene iz udruženja Gračanice nisu mogle okrenuti glavu od ove akcije, objašnjava njena predsjednica Zemina Ahmedbegović. Predstavnica Muslimanskog omladinskog kluba Meliha Preljević kaže da je akcija pri kraju. Svakodnevno od početka akcije pristizala pomoć iz svih krajeva Sandžaka, a onda i jedna posebna iz Bosne. Akcija je od samog početka naišla na izuzetno dobar odaziv. Već evo svakodnevno nam stižu donacije iz svih krajeva Sandžaka. Kao što ste vidjeli, danas su sa nama sestre iz Bosne koje su došle ovdje u Novi Pazar sa ciljem turističke posjete. Kao što znamo, Bošnjaci iz Bosne su preživjeli i osjetili šta znači gorčina i muka izbjeglištva. Pa sestre nisu mogle doći samo u Novi Pazar i obići prošetiti tek onako, već su se organizirale i prikupile materijalnu pomoć za pomoć izbjeglicama koje se trenutno nalaze u Beogradu. Ovim putem u ime Muslimanskog omladinskog kluba apelujem na državu, na državne vlasti da što prije riješe pitanje izbjeglica i da ne dozvole da izbjeglice dočekaju hladne dane u ovakvom stanju. Ovo nije prvi put da Muslimanski omladinski klub i udruženje žena iz Gračanice sarađuju. Njih vezuje cvijet sjećanja kojeg su ove žene osmislile i koji je postao simbol sjećanja na genocid u Srebrenici.